Poštovani gledatelji, dobrodošli u prvo izdanje emisije Tour de Kultur. S nama danas u studiju je Barbara Damjanović, studentica diplomskog studija odnosa s javnošću, dobitnica rektorove nagrade i voditeljica medijske sekcije duhovnog pokreta Mi vidimo. Draga Barbara, dobrodošla u naš studio. Dobar dan, draga Lucija, hvala na pozivu. Evo da krenemo, prošli tjedan je započela treća sezona uh, duhovnog pokreta. Možeš li zapravo objasniti što znači taj duhovni pokret mi vidimo i što vi tamo radite? Uh, pa biskupijski duhovni pokret mladih mi vidimo, uh, smatramo da ima zanimljiv naziv pa volimo ga uvijek objasniti na početku. To je akronim riječi uh, Mladi, vjere, dijela i molitve. Uh, u skladu s tim mi smo napravili uh, program u kojem kombiniramo uh, tribine za mlade u pomoću koje smo otvorili ovu treću sezonu djelovanja i duhovno meditativne susrete. Uh, naš cilj i naša misija je učvrstiti vjeru mladih hercegovačkih biskupija, te smo uh, oformili uh, na inicijativu biskupa Petra Vijeće, uh, koje je to sa našim voditeljem uh, kapelanom i voditeljem za mlade Dobranim i Robevadnom čini koji je dalje uformio vijeće mladih i mi organiziramo taj sadržaj kako bismo okupili mlade, pokrenuli ih kao što to naš pokret i nastoji napraviti, kažem praktično kroz tribine za mlade, tražite duhovno-metativne susrete, ali i brojne duge događaje koje organiziramo kroz godinu. Sada kada se opisala rad pokreta, koja je tvoja funkcija u pokretu? Pa evo, od ove godine, od druge godine djelovanja u pokretu, ja sam potpredsjednica vijeća pokreta, ali moja glavna zadaća jeste voditi medijsku sekciju pokreta u skladu sa svojim prijateljima i kolegama iz medijske sekcije. Vodimo društvene mreže, točnije profile na našem Facebook, Facebook stranici, Instagramu, te YouTube kanalu. Komuniciramo aktivno s medijima, najavljujemo naše događaje, rado se odazivamo na intervjue, također šaljemo izvješća s naših događaja, te što god je potrebno jednostavno da javnosti prikažemo naš rad i naše djelovanje te na taj način i okupimo što više mladih na našim susretima. Spomenula se društvena mreža. Misliš li da se preko društvenih mreža uspjela zapravo ti i cijeli pokret privući više novih ljudi? mladih ljudi. Pa evo ja se nadam stvarno da je tako. To je meni uvelike pomoglo nekako kroz uh, upravo moje studiranje na uh, studiju odnosa s javnošću na sveučilištu u Mostaru da to teorijsko znanje povežem sa praktičnim i eto na taj način uh, uspijem, evo nadam se kao što sam rekla, povezati veći broj ljudi, broj ljudi uh, sa našim pokretom ali nekako uh, na taj način uh, povezati ljude da ne samo da znaju za naše događaje nego da i na taj način učušćavamo vjeru mladih, a to je da mi prikazujemo što činimo i da to u ljudima probudi neku želju i evo pokrene ih na neke nove korake. Spomenula si znanje sa studija, ali misliš da zapravo teorija koju se naučila na fakultetu ti je zapravo pomogla da realiziraš te neke možda ciljeve u pokretu, događaje. Da, da, teorija me svakako uveliko pomogla i sretna sam što sam dobila priliku uh, steći to veliko znanje uh, na fakultetu, na studiju, ali i u pokretu nekako predstaviti sve to što sam naučila i to je dalje jedan put na kojem nadograđujem kako teoriju, tako i praksu, jer jednostavno uvijek učimo i trendovi se uvelike mijenjaju, rastu i napreduju i nekako uh, uspijevam to povezivati, što mi je velika radost jer uh, smatram da to čini življim i moje studiranje koje je još u tijeku jer sam četvrta godina studija odnosa s javnošću, ali pomaže mi da što više napredujem u struci, odnosno uh, u samom pogledu odnosa s javnošću, ali i radu u djelovanju pokreta i načinu na koji se mi predstavljamo javnosti. Završni rad se pisala također na temu pokreta. Uh, jesi li možda to odabrala isto tako da možeš uh, svoje znanje u tom radu pokazati ili zbog nekog drugog razloga? Pa evo nekako ta ideja je se izrodila iz ideje moga mentora zapravo profesora doktora Đorđa Obradovića koji je nekako najviše inicirao ali ja sam svakako bila vrlo zainteresirana da u sklopu kolegija medijska analitika napišem završni rad na temu komunikacijska strategija duhovnog pokreta mladih mi vidimo i to je s jedne strane bila jedna velika radost za mene zato što sam opet na neki način uspjela a, povezati a, to znanje sa studija, sa nečim praktičnim što volim raditi i što djelujem, ali s druge strane je to pomoglo na način da smo mogli uvidjeti koje su to potrebe naših javnosti, a, javnosti pokreta u vidu što oni žele da mi unaprijedimo, što smatraju da mi trebamo unaprijediti kako u pogledu našeg djelovanja, a tako i u komunikacije kroz društvene mreže, kroz medije i to je nekako a, jako lijep početak bio vertira za ovu našu treću sezonu gdje sam evo uspješno je obranila taj završni rad što mi je pomoglo na fakultetu, ali i dalje, našem vijeću koji organizira sav sadržaj je dalo jedan kvalitetan uvod i uvid u sve ono što trebamo napraviti i poboljšati u našem radu. Osim što si u vijeću pokretu, također si članica Mediteranskog vijeća mladih. Možeš li nešto više reći o tome evo. kako je došlo do tog članstva? Opet se mogu zahvaliti djelovanju i točnije zajednici mi vidimo koja me, evo, bila sam izabrana kao predstavnica Biskupske konferencije Bosne i Hercegovine. Riječ je o vijeću koje je zapravo u prvi puta i osnovano i mi smo ono što se evo, tek gradi, što će tek postati. Ja zajedno sa 36 delegata iz 18, 18 zemalja članica Mediterana. Sam predstavnica, kako sam rekla, Biskupske konferencije Bosne i Hercegovine. Mi smo se u srpnju ove godine sastali kako bismo prvenstveno se svi upoznali. To su sve mladi ljudi iz zemalja dilje Mediterana i sami, sama zamisa od tog vijeća jeste da spoji Mediteran, da Mediteran postane more mira ali i da nekako približi naše kulture, da to bude put ostvarenja dijaloga, međusobnog upoznavanja. Evo, pred nama je put od četiri godine u kojima ćemo, nadam se, ostvariti brojne projekte, suradnje i evo vidjeti koje su to potrebe svih zemalja kako bi stvarno Mediteran postao more mira. Dobitnica se rektorove nagrade. Prošla akademske godine si imala prosjek 5.0. S obzirom na sva toja događanja u životu, kako to sve stigneš? Pa evo nekako već sam ranije imala prilike govoriti o tome ali to je stvarno neka možda formula koja djeluje koja evo naučila sam je sama da, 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 da je funkcionira u mom pogledu u mom životu a to su dobro posloženi prioriteti i prema tome posložena organizacija vremena i odgovornosti na način da jednostavno znam koje su mi prioritetne, prioritetne stvari kako i u danu i u tjednu i u godini je li to nekada na prvom mjestu fakultet posao obveze u pokretu i razne stvari prema kojima jednostavno to rangiram, je to kažem, kako kažem, svaki, svaki novi dan, ali i pogledom na neku dalju budućnost budućnosti, jedno po jedno radim. Nekada stvarno bude izazovno i teško, ali to su sve stvari koje sam sama izabrala, koje volim, koje radim iz ljubavi i nekako što god se čini iz ljubavi, stvarno nije teško. Spomenula si budućnost. Kakvi su tvoji planovi za tu budućnost vezano i na privatnom planu, a i vezano za tvoje djelovanje u pokretu? Pa evo trenutno nekih posebnih planova nemam budući da se dajem neko vrijeme evo svakako i uh, na diplomskom studiju odnosno s javnošću da tu stječem još dosta znanja i iskustva nadam se uh, pa to dalje nekako prezentirati kako i na privatnom tako i na poslovnom planu. Uh, kada govorimo u pogledu, kada govorim u pogledu uh, vijeća točnije uh, mi vidimo našeg pokreta, uh, mi nastojimo konstantno istraživati koje su to potrebe evo nas mladih koji djelujemo a i onih koje okupljamo na našim susretima pa nekako sve to spajamo ugodno s korisnim uh, ono što je potražnja, mi nudimo kao ponudu i trudimo se nekako stalno pratiti te potrebe i u skladu s tim pružati sadržaj. A evo za, za neku uh, osobnu privatnu budućnost, otvorena sam za sve prilike. Za sada sam stvarno zadovoljna či, svime čime se bavim, uh, u tome ću evo nastojati uh, konstantno napredovati. Pa evo što život donese, otvorena sam i nadam se svemu i radujem što dolazi. Naravno, draga Barbara, hvala te što si bila današnji moj gost i želim ti susreću u budućnosti. Hvala, draga Lucija. Ja tebe želim susreću. Poštovani gledatelji, to bi bilo sve za danas. Hvala vam na pozornosti i do sljedećeg susreta.